Assalamu alaikum. Draga moja braćo u dini islamu, naš je život počeo davno u ezelu. Bili smo duša, nije bilo tijela. Allah Đelešanom u nas je uobličio i u nas ruha svoga udahnuo. Evo nas na Dunjaluku. Ovdje smo, braćo, sa zadaćom i jasnim ciljem. Dunjaluk nipošto nije i ne smije biti shvaćen kao prilika da se proživi i u igri i zabavi provede. Od našeg opredjeljenja ovdje, od našeg izbora i načina života, zavisi sav naš život budući. A taj život je, draga braćo, vječnost. Allah Đelešanuhu je dobra dunjalučka rasporedio po znanju i mudrosti svojoj. Sve što nam je dao, dao je da bi nas iskušao. Kako ćemo s podarenim postupiti? Kako ćemo se prema tome ophoditi? I hoćemo li se za ahiret pripremati? On uzvišeni od nas traži zadovoljstvo u dunjalučkim dobrima. Ima ljudi koji mnogo blaga imaju, ali ne i zadovoljstva. Ima ljudi koji i ne znaju šta sve od dobara dunjalučkih posjeduju, ali nisu sretni. Vjera je ka sreći put, draga braćo. Kad čovjek u Allaha i odredbu njegovu vjeruje, dunjalukom hodi zadovoljan. Ko osvane tužan zbog dunjaluka, osvanuo je srdit na Allaha. Tako nas opominje ova predaja. Dunjalučka dobra sva imaju cijenu. Ona se prodaju i kupuju. Iz ruke u ruku prelaze. Ona nastaju i nestaju. I mi na dunjaluku živimo kratko i ne smijemo dozvoliti da nas njegove ljepote obuzmu, pa da zbog toga što nam nešto od njegovih ljepota nije dostupno, osvanemo tužni. Odnosno na Allaha milostivog ljuti, što je drugima dao, a nama nije. Ahiret je život stvarni, tako uči objava. Život dunjalučki je uspona i padova pun. Život dunjalučki je i srećom i nesrećom ispunjen. Na njemu je za čovjeka i tuga i radost. Ne proživi niko ovaj svijet, a da katkad ne posrne i pane. Ne proživi niko ovaj svijet, a da je uvijek sretan. Niko ne proživi, a da ga tuga ne pogodi. Vjernik i sreću i nesreću, i tugu i radost prihvata i zna se s njome nositi. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da je vjerniku u svakoj od ovih situacija dobro. Kada ga zadesi sreća, zahvaljuje, a i nesreća kad ga pogodi, zahvalan je, jer zna da je i jedno i drugo odredba svemoguće. Vjernik ne kuka, ne pada u očaj i duhom ne klone kada ga nesreća i tuga pogode. Ko se žali na nedaću koja ga je zadesila, tuži se na svog gospodara. Tako opominje ova predaja. Što te je zadesilo, nije te moglo zaobići. A što te zaobišlo, nije te moglo zadesiti. Eto to vjernik zna i uvijek spremno dočekuje svako stanje i zahvaljuje se Bogu svevišnjem, utječući mu se od stanja stanovnika vatre. Da je Allah htio
mogao je ljudima opskrbu dati, bez njihova truda i zalaganja. Kud bi čovjek toliko vremena slobodnog da je dunjaluk tako uređen, pa da se raditi ne mora? Allah Đelešanhu je čovjeka stvorio da može raditi i naredio mu je da radi. Taj rad po Božjoj naredbi čovjeku je obaveza, a uzvišen je postavio i pravila kako da čovjek ispravno stiče. Ko ne vodi računa odakle mu dolazi opskrba, ne vodi računa ni na koja će ga vrata od džehennema Allah uzvišeni uvesti. Opominje nas ova predaja. Kome je sve jedno, da li je to što jede, oblači i u čemu stanuje, stekao na halal ili haram način, i ko ne bdije nad svojom opskrbom, brinući se da bude halal, bit će svevišnjem Bogu sve jedno na koja će ga vrata džehennemska upatnju uvesti. Draga braćo, nema na svijetu ovom bezgriješnog čovjeka. Ni griješni Allah Đelešanuhu ne ostavlja bez prilike. I njima on pruža šansu i obećava da će sve grijehe oprostiti osim nevjerovanja. Uslov je iskreno pokajanje. On uzvišeni voli onoga koji se kaje i traži oprost za grijehe svoje. Poslanik alejhi salatu vesselam je i do 100 puta dnevno istikvar i pokajanje činio. Zna Allah Đelešanuhu da ćeš pogriješiti, da će se za strašću svojom povesti, da će te šeitan obmanuti, ali sve dok te grijeh steže u prsima, nisi izgubljen. Sve dok te grijeh rastuži i dok te tjera savjest da se nad grijehom počinjenim zamisliš, nisi izgubljen. Ko čini grijeh smijući se, ući će u džehennem plačući. Tako opominje ova predaja. Ima ljudi koji su u grijehu ogrezli, koje savjest ne progoni. Oni se s vjerom i teubom ismijavaju i susretu s gospodarom ne nadaju. O njima je riječ u ovoj predaji. Oni griješe javno, veseli i opušteni kad griješe. Oni ne vjeruju u proživljenje, niti se plaše dana konačnog suda. Oni ne vjeruju da smo bili duša bez tijela i da ćemo biti tijelo bez duše. Oni ne vjeruju da će opet biti tijelo i duša skupa i tako proživljeni u vječnosti ukoračiti. Utječemo se Allahu uzvišenom od njihovog vječnog boravišta. Čovjek je, braćo, tijelo i duša. Duši treba mir, nalazi ga u vjeri. Tijelu treba zadovoljstvo. Tom zadovoljstvu stremi strast. To tijelo naše ima prohtjev. Zna Allah Đelešanuhu za prohtjev taj. On ga je i usadio u tijelo naše, a potom je odredio kako da tom prohtjevu udovoljimo. Od roba svog on traži da strast i prohtjev razumom, vjerom kontrolira i u granicama dozvoljenog zadovoljava. Kome je prohtjev najveća briga, Allah će mu iz srca izvaditi strah od onog svijeta. Tako opominje ova predaja. Ima ljudi koji čitav dunjalučki život prožive nastojeći prohtjevu svom udovoljiti. Ima ljudi koji čitav dunjalučki život provedu u traganju za užitka još. Oni ne nalaze užitak u djelu dobrom. Za njih nije užitak odricanje, niti iftarska radost. Za njih nije užitak usrećiti siromaha. Nije za njih užitak biti roditeljima dobar. Ne uživaju oni kad vide dijete na sećdi. Ko dopusti
da ga dunjalučkom stazom prohtje vodi. Ko dopusti da mu strast gospodari, on će na ahiretu prestrašen biti. Draga braćo, predaja nas opominje. Ko osvane je tužan zbog dunjaluka, osvanuo je ljut na Allaha uzvišenog. Ko se žali za nedaću, tuži se na gospodara. Ko ne vodi računa o tome gdje i kako zarađuje, bit će sve jedno na koja će vrata u džehennem ući. Ko čini grijeh smijući se, u džehennem će ući plačući. Kome je prohtjev najveća briga, i srta će mu nestati strah od ahireta. I ko se poniži bogatašu, bit će u trajnom siromaštvu. Uzvišeni Allahu, pomozi nas da vjernički, ponosno, tebi robujući dunjalukom hodimo. Uputi nas da slijedimo ono najbolje, a da se loše klonimo. Molimo te za dobro i ovog i budućeg svijeta. Milostivi, smiluj nam se i oprosti nam, našim roditeljima, porodicama i potomstvu našem i svim vjernicima i vjernicama, bi rahmetike ja arhamar rahimin. Ala inna ahsan al kalami wa ablaga nizam, kalamu Allahi maliki al-azizi al-allam, kama kala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam, wa iza kuri al-Qur'anu fastani'u lahu, wa ansiku la'allakum turhamun, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا وارت دربي شكرا